Naime, danas smo odlučile krenuti na orijentacijsko trčanje. Tako je. A što je to zapravo orijentacijsko trčanje? Reći će nam naši današnji gosti, Damir Gobec i Paula Pavlin iz orijentacijskog kluba Vihor. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa dobro, tko će nam predstaviti što je to orijentacijsko trčanje? Evo, mogu ja nešto ukratko. Dakle, radi se o jednom lijepom obiteljskom sportu koji se odvija u prirodi, što je danas nešto ipak posebno s obzirom da smo nekako svi vezani za te ekrane. A radi se na neki način o snalaženju u prirodi uz pomoć karte i kompasa. Pronalazimo određene kontrolne točke koje nam organizator zada, a cilj je u što kraćem vremenu proći određenu orijentacijsku stazu. Najbrži je onaj koji najbrže prođe te kontrolne točke koje nam je organizator zadao. A kategorije, odnosno natjecatelji su podijeljeni po dobi i po spolu. Ko se sve može priključiti orijentacijskom trčanju? Postoji li neka dobna granica ili može tko god hoće? Što je htjela pitati, deda i baka obiteljsko trčanje. Da. Tako je. Upravo to je prednost ovog sporta. Možemo reći da se mogu priključiti svi. Naša ulazna kategorija u Hrvatskoj je negdje do 12 godina. Dakle, to su djeca od 9 do 12 koja se osjećaju recimo dovoljno samostalno da mogu samostalno u šumu. A gornja granica je samo nebo, rekli bi, jer evo sad imamo svjetsko veteransko prvenstvo, kategorija je plus 95. Odlično. Dakle, nema ograničenja. Koliko ih ima? 3 ih nastupa, jak se 3 vrata iz šume, dobro je. Ali evo, sa 95 godina ipak otići u prirodu, svaka čast već da se dođe na neko natjecanje velika stvar. Ok, ali da nešto sad samo, znači trčanje nije nužno baš sad trčanje. Oni ne moraju baš trčati cijelo vrijeme. Dakle, ovo je spoj, rekli bi, i rekreacije i sporta. Ovim sportom se možete baviti, rekli bi, i profesionalno. U svijetu postoje ljudi koji se profesionalno bave. Mi smo svi amateri, ali opet na neki način smo sportaši jer treniramo redovito. Recimo, evo, Paula je naša kadetska prvakinja Hrvatske. Dakle, ona je to shvatila kao sport i redovito trenira, ide na sva natjecanja, dok to možemo shvatiti i kao rekreaciju. Dakle, na primjer, njezini roditelji su također uključeni, dolaze na natjecanja, više rekreativno. Isto se natječu u svojoj dobnoj skupini, ali veća uživancija je u tome da su u prirodi, druže se sa svima i pokušavaju na neki način proći tu stazu, kvalitetno provesti jedan vikend u prirodi. Kad se orijentacijsko trčanje pojavilo uopće? U svijetu je to već tamo, 1800 i neke su se počeli po Skandinaviji, recimo, vojnici su se međusobno natjecali ko će se bolje orijentirati na njihovim topokartama. Kao sport egzistira već od 60-ih, 50-ih, 60-ih godina na nekim crno-bijelim kartama. U Hrvatskoj možemo reći da su 80-te bile prelomne, jer se tu počela primjenjivati baš striktno sportska pravila. Dakle, postali smo članovi međunarodne organizacije koja broji više od 80 članica u svijetu. Hrvatski orijentacijski savez je naša krovna udruga koja je članica Hrvatskog olimpijskog odbora. Priznati smo sport od Međunarodnog olimpijskog komiteta. Dakle, nismo na olimpijadi, ali egzistiramo kao sport. Paula, kad si se ti počela baviti time i kako si se zaljubila baš u orijentacijsko trčanje? Pa počela sam se baviti tim sportom prije 3 godine. Tata je otišao u orijentacijsku školu i dolazi doma sa raznim kartama i sve te karte sam ja u biti gledala, proučavala, pratila razne simbole na karti i tako sam se zaljubila u taj sport. Što sve moraš znati da bi se bavila time? Pa trebaš jako dobro poznavati kartu, trebaš znati svaki simbol na karti, što je značajno kojom bojom na karti kako bi mogao što lakše doći do kontrolne točke. Dobro, a šta još? Imaš kompas? Imam kompas, imam čip. Šta imaš od pomagala? Pa imam kompas koji inače ovak ide na prst se stavi i čip. On služi za ovjeru na kontrolnim točkama. Znači kad dođemo na kontrolnu točku onda gurnemo jedan elektronski uređaj da znamo da smo prošli tu kontrolu. Znači, a kako izgledaju sama natjecanja? Aha, i to su karte. Karta nam je najbitniji rekvizit, bez njega ne možemo. Dakle, to je ono što nam organizator daje i na njoj ucrtava zadatke, odnosno mjesta kontrolnih točaka na terenu. A mi onda pročitamo kartu i
A tko izrađuje te karte? Ima više lokacija na kojima se natječete. Kako taj dio funkcionira? Tako je, dakle u cijelom svijetu karte su standardizirane. Dobro. Evo, na primjer, ova karta je iz Egipta gdje je naša kadetska reprezentacija bila prije mjesec dana. Dakle, karta bilo gdje u svijetu je crtana na isti način. Postoje crtači karata, to su profesionalci koji će izraditi takvu jednu kartu, a onda organizator na tu kartu stavlja određenu stazu. I svaki put je drugačija staza. Dakle, ne trčimo uvijek istu stazu, nego svaki put drugačiju. Tako i u Hrvatskoj postoji sigurno 60-ak raznoraznih terena, karata, gdje mi se natječemo. Svake godine, ako je moguće, se izradi nova karta. To je, recimo, nekakav financijski trošak za organizatora, ali onda se ta karta koristi kroz nekakva 3-4 godine. Dakle, ona još traje. To je kao, recimo, nekakav nogometni teren za nas. Ta karta je naš nogometni teren i na njoj se onda odvijaju natjecanja i poslije toga, kad više nije dovoljno dobra za natjecanje, onda se može više i trenirati na tim kartama i sl. A je li to orijentacijsko trčanje uvijek vezano za šumu ili postoje neki drugi tereni gdje vi to radite? Trčimo svi gdje imamo kartu. Postoje u stvari dvije, rekli bi, u orijentacijskom trčanju podjelu na dvije discipline. Jedna je ta gradska orijentacija, takozvane sprint utrke su, i ova šumska orijentacija. Čak se i svjetsko prvenstvo sad od iduće godine dijeli na te gradske sprint utrke i na šumske trke. Dakle, jasno, gradska središta mogu biti vrlo intrigantna. Pa evo, već kod nas odete u Dalmaciju ili, ne znam, u Splitu ili u Rovinju, gdje su one uskim uličicama, onda se treba vrlo brzo snalaziti. Recimo u Veneciji, izvrsna trka u Veneciji, znači kroz te gradske uličice, uz one kanale, morate paziti da ne padnete u kanal i slično. Ali ima i tu, dakle, u kontinentalnom dijelu, pa i u centru Zagreba smo znali održati i vrlo je zanimljivo. I naravno, šumska područja, tu u Zagrebu, Maksimir, Medvednica, Bundek, Jarun, parkovi, gdje god smatramo da je sigurno područje, dakle da nema prometa, da se možemo natjecati, tamo imamo natjecanje. Kako su trke koncipirane? Je li napravljeno po nekakvim levelima, po nekakvoj težini? Koliko zapravo traje jedna trka? Kako to funkcionira? Pa evo, imamo zapravo u orijentacijskom trčanju osnovna podjela je po vremenu pobjednika. Dakle, sprint utrke, vrijeme pobjednika je do nekakvih 15 minuta, između 12 i 15 minuta. Srednje staze su 35 minuta vrijeme pobjednika, a duge staze 70 do 90 minuta. Onda računate, to su pobjednici, a onda vi ostali idu malo duže. Može trajati i do 3 sata. Može i do 3 sata, da. A gdje se to može naučiti? Mislim, sad, ako se ona i ja stvarno odlučimo doći na orijentacijsko trčanje, gdje i kako mi se to možemo naučiti? Pa evo, Paula je naučila, dakle, njen tata je došao na naš orijentacijski tečaj. Imamo svake godine orijentacijski tečaj, početkom godine. Evo sad baš 22. ožujka u Zagrebu krećemo sa tečajem za sve zainteresirane. Dakle, nije bitno da ste fizički nešto spremni, da trčite puno ili da sad ste nešto ekstra atleta. Jednostavno morate imati dobru volju i želju da nam se pridružite, a mi ćemo vas naučiti sve tajne orijentacijskog sporta. Sve informacije se mogu naći na našim web stranicama, na Facebook stranicama, samo orijentacijski klub Vihor. Postoji stranica tečaja i tečaj traje nekakvih, koliko, Paula, mjesec? Mjesec dana, da. A ocjenjuje li se samo vrijeme u kojem kandidat, odnosno natjecatelj, dođe do cilja ili se ocjenjuju još neki segmenti unutar? Kod nas je najbitnije proći tu cijelu zadanu stazu u što kraćem vremenu. Dakle, vi dobite, ne znam, evo na ovoj karti, na primjer, imamo 29 kontrolnih točaka koje natjecatelj mora proći i morate ih zadanim redoslijedom proći. Dakle, ne možete skupljati ko rakovu djecu, nego jednostavno morate tim zadanim redoslijedom i ovaj čip koji ima Paula na sebi, on pamti točno redoslijed kojim smo mi obišli te kontrolne točke. Dakle, ne možemo doći na 15. kontrolu, pa na 17. pa se vratiti na 16. nego jednostavno moramo taj zadani redoslijed. Jer današnja računala sve pamti i ova tužiloba na cilju sve kad vi stavite u računalo izbaci apsolutno svaku minutu koliko ste proveli između koje kontrolne točke. Koliko je možda veliko to neko područje na kojem se natječete?
Evo, može biti od nekakvog pola kvadratnih kilometara do 10 kvadratnih kilometara. Dakle, ovisno o tome kakav je teren. Ako je šumski teren, obično su nekakvi veća područja i ovisno o tome koju kategoriju trčite. Dakle, mala djeca imaju kratke staze. Oni imaju 1000 metara, možda 1500, kako. Paula ima koliko imaš ti? Pa na sprinterima negdje oko 2,5, na šumskima negdje do 5. Tako. Znači 5-6 km, a ovi seniori imaju i do 10, 12, 15 km imaju staze. S tim da imamo i podjelu, dakle, da seniori imamo takozvanu elitu, dakle, to su oni koji treniraju vrlo ozbiljno. I imamo ove rekreativne kategorije, dakle, A ili B kategoriju, gdje onda, recimo, netko ko je u tim godinama, kažemo 21 i stariji, ima jednostavniju stazu i kraću. I veterani, jasno, onda prema godinama idu sve kraće i kraće opet staze. Evo, u Hrvatskoj najstarija kategorija je 65 muška i ženska 45. Nadamo se od iduće sezone, od 2019. ćemo i žensku kategoriju imati 55. Jer su sada evo već neke naše majke starije i žele se i dalje natjecati, ali opet u svojoj dobnoj skupini. Jer mlađi su ipak uvijek bolji i imaju više snage. Paula, koliko ti je trebalo da dođeš, da sve pohvataš i da se počneš takmičiti, da ideš na natjecanje? Pa zapravo vrlo brzo, jer sam na natjecanja krenula negdje kad je tata završio sa tečajem orijentacije, a onda je bilo i gubljenja svašta na početku, ali mora se upoznati s kartom i onda jednostavno krene. Dobro, i koliko ti treba da pohvataš tu, da naučiš zapravo tu cijelu jednu kartu i to sve, služiti se kompasom, služiti se tim čipovima? Pa vrlo brzo, negdje nakon 2-3 natjecanja, već ti znaš otprilike, znači, gdje trebaš ići i što, znači, kakvim redoslijedom trebaš proći na karti kontrole i zapravo vrlo brzo sve pohvataš. A ono što me zanima, postoje li grupe ili si ti natječeš se kao individualac i sama trčiš to sve od kontrolne točke ili imaš nekakav tim s kojim to radiš? Pa sam, znači, ideš kao individualac, no imaju i štafete u kojima se, znači, timopredaje štafete, znači, od 3 članova. U šumi imaju sprint štafete, znači, koje su po gradskim kao parkovima isto tako mogu. A imaš neki briefing sa trenerom, kad kreneš u natjecanje, kad dobiješ kartu ili ne? Isključivo ti sama. Dobiš kartu i kreneš na startu. Kako to funkcionira? Dobijem kartu i krenem sama, jer ima startno vrijeme otkuca tvoju minutu i onda moraš krenuti. A koliko prije dobiš tu kartu? Jel ju stigneš proučiti? Ne stigneš uopće. Nema ništa. Nema proučavanja karte? Znači, onog trena kad krene startno vrijeme, to je start. I dobite kartu u tom trenutku. Znači, ja bi... Čekaj, di sam? Ja isto. Samo malo. Ja isto. Di smo? Ja isto. Kako da krene? Di smo? Ja bi se izgubila već do druge kontrolne točke. Zato imamo tečaj, jel tako? Pa ćemo onda to sve polako mi naučimo. Ti vidiš tu di je oznaka da si tu negdje? Ja ne vidim ni di je jedan. Vidim da je tu 2. Trokut je start, je Paula. A, bravo! Dobro. I onda... Skroz da tu moramo ići, tek do 2. Ljudi, svaka vam čast. Pa se vraćamo do 3, ja ne znam kaj je ovo. 4, 5 i gdje onda 6 gore? Aha. Evo, već. Ali to nema smisla, ja bi to ravno. Do kud trebamo doći? Do tu, može. Ne, do tu, da. Čovječe. Jao, To je svaka super, svaki bira svoj put sam, zapravo. Nema šta birat, mora ići po kontrolnim točkama. Da, ali može ići, jedan ide po putu i drugi ide po preko, kako god vam odgovara. Stvarno? Da. A je bilo onih koji se izgube? Je, bilo je oni koji su se iz glivama vratili, koji su na kavu otišli, ako je bilo u gradu, bilo je svega i svačega. Imamo se, vidiš, pa to je zanimljivo. Ja bi bila s ovima koji su na kavu otišli. Ja pretpostavljam. Ako je trka u gradu, onda je super, a jedno ako ste u šumi, onda... A dobro, ako vas nađe onda ako se izgubite? A to da, što se dogodi ako te izgube i ako je panika? Ja moram priznati da koliko god kad se ljudi kao izgube, onda mi to smatramo nema ih dugo na cilju, da su se uglavnom oni svi sami vratili prije nego kad smo ih mi našli. Mi bi poslali ljude u šumu njih tražiti, a oni bi se uvijek sami od nekud vratili. I s traktorom i slično, ali bi se vratili sami. Rijetko kada bi baš našli čovjeka u šumi pa da ne zna. Da ne zna di je. Pa dobro, pretpostavljam da se na takve aktivnosti ni ne priključuju baš ljudi koji nemaju pojma o orijentaciji. Kao ja. Recimo. Znači idemo na to. Da. Prednost što se ovo može naučiti stvarno nije problem. Jako brzo se one osnove se daju brzo naučiti, već kroz
2-3 predavanja i malo vježbica tu po Maksimiru Bundeku i Arunu Dinam je poznato svima. Za čas se to pohvata. A postoje neke oznake na tim stazama da se otprilike zna u kojem smjeru ideš ili kako to funkcionira? Kompas. Samo kompas. GPS na mobitelu i... Na kontrolnim točkama su, mislim da su gledatelji vidjeli na ovim snimkama, postoje te crveno-bijele prizme, 30 puta 30 cm, gore je ta elektronska stanica. To je dokaz da ste došli na to mjesto. I svaka kontrolna točka ima svoju adresu, odnosno kodni broj, mi to kažemo, jer se radi o tome da na terenu postoji ne samo vaših 20 kontrolnih točaka, nego ih može biti 50-60, nisu sve vaše. Druge kategorije imaju druge kontrolne točke. Evo vidimo snimke sad. Ovo je konkretno druga disciplina. Radi se o preciznoj orijentaciji. Radi se o disciplini koja je prilagođena i osobama sa teškoćama u kretanju, odnosno invaliditetom. Dobro. I istovremeno se mogu natjecati protiv osoba koja nemaju nikakvih teškoća. To je super. Tako je. Ovdje nije bitan vremenski parametar, nego se radi o tome da čovjek vrlo dobro mora interpretirati zadatke na karti i prepoznavati ono što je organizator postavio na terenu. Dakle, natjecatelj gleda, ima više kontrolnih zastavica postavljena u šumi i on mora odrediti između tih 5-6 zastavica koje su postavljene, koja je njemu točno označena na karti. Ovo je neko određeno natjecanje ili koje sad Ovo je bilo svjetsko prvenstvo koje smo 2015. odradili u Zagrebu i u Karlovcu. Bili su natjecatelji iz 30 zemalja svijeta, dakle najbolji na svijetu. Stvarno smo imali lijepo posjećeno prvenstvo i vrlo dobro organizirano prvenstvo. Dobre pohvale, velike pohvale smo dobili od Svjetske federacije za do sad najbolje odrađeno svjetsko prvenstvo. Hoćete li organizirati opet? Imate li u planu neko novo svjetsko prvenstvo? A za sad svjetsko prvenstvo možda ne, ali imamo recimo u planu možda prvenstvo jugoistočne Europe. Dakle, to je jedno od većih natjecanja i ono što je sigurno 2019. će biti Alpe Adria kup u Hrvatskoj također. Svaka čast, bome. Kakav je interes za ovim sportom, za ovom disciplinom u Hrvatskoj? Koliko je? Imamo negdje na natjecanjima, svako natjecanje prilike 100-150 osoba ukupno. Po svakoj kategoriji, negdje najviše u elitnim kategorijama, negdje oko 10 natjecatelja. Ovako ovim mlađim kadetskim kategorijama negdje od 3 do 5-6. Tako da... Zapravo u Hrvatskoj je na neki način jako teško dobiti naročito mlade ljude. Čak imamo više veterana. Dakle, u ovoj kategoriji recimo 35 i zna ih biti po 15, 20 i 30 ljudi. Već kad odete malo preko granice, evo u Sloveniji sad za tjedan dana imamo prvo međunarodno veliko tu natjecanje u Lipici. Već sada je prijavljeno 1100 natjecatelja, dakle u Paulinoj kategoriji preko 50 natjecatelja. Najveće svjetsko natjecanje u Švedskoj, takozvani O-ringen, između 17 i 20 tisuća natjecatelja, s tima se trči 5 dana. Dakle, svaki dan je natjecanje i svaki dan se zbrajaju rezultati i na kraju zadnjeg dana se dobi ukupno najbolji pobjednik. Dakle, postoji u svijetu velika natjecanja, između 1000 i 3000 ljudi je nekakav standard na samom natjecanju. Ono što me još zanima je, postoji li razlika između staza dječje trke i odraslih? Kako to funkcionira? Razlike su velike. Dobro. Jasno, osim po dužini, što je normalno, i po tehničkoj težini. Dakle, djeca imaju uvijek po nekakvim putevima, raskrižjima puteva, blizu puteva. Dakle, što su stariji, to tehnički staza postaje teža. I jasno, kad dođete u seniorsku kategoriju, onda se tamo razlikuje opet prema tome da li ste onaj profesionalac koji se time bavi baš iz sportskih razloga ili ste rekreativac. I kad idete prema veteranima, opet moramo malo postaviti jednostavnije, jer više ne vidimo dobro na kartu, pa se onda stavlja na veće detalje i slično. Ali razlike jesu, velike su razlike, upravo u toj tehničkoj težini. Hvala vam puno što ste nam došli predstaviti orijentacijsko trčanje. Mi krećemo sigurno. Mi sigurno krećemo. Evo, ja se nadam 22. ožujka na naš tečaj, pa dođite. Hvala vam puno, hvala ti.